Učenici pet prijedorskih osnovnih škola potrudili su se da pokažu svoje likovne sposobnosti, crtajući svoje omiljene životinje. Među stotinu radova izabrano je i pet najboljih, a evo šta sami osnovci kažu o svojim crtežima. Rad unutar mjesne zajednice sa ribicama i papagajima i paukom. Šta si ti nacrtala? Fazana. Fazana, zašto fazana? Pa nekako mi je najljepši od sviju. Čekaj, je li njegov rep onako šaren i lijep? Da. Na krilima goluba je druga izložba ove vrste koju organizuje Sportsko društvo za uzgoj i zaštitu sitnih životinja Golub. Branko Stojanović iz ovog društva naglasio je da izložba ima humanitarni karakter, jer će sva prikupljena sredstva biti namijenjena za pomoć i liječenje Zorana Kesića, dječaka koji je obolio od autoimune bolesti DBS sindrom. Ovu priliku bi naglasio da je ove godine i humanitarna akcija za dječaka Zorana Kesića koji ima zdravstvenih problema. Tako da će ova izložba i pored izložbe na krilima goluba biti humanitarnog karaktera. Otvaranju izložbe prisustvovao je i gradonačelnik Milenko Đaković koji je poručio da grad daje punu podršku aktivnostima koje djecu od malih nogu uče humanosti. Mi generalno podržavamo i rad udruženja, ali i ovakve aktivnosti gdje se mala djeca prije svega sa osjećajem odnose prema humanitarnim organizacijama, prema pomoći drugima, posebno djeci. Na ovogodišnjoj izložbi radove su izložili učenici osnovnih škola Desanka Maksimović, Jovan Cvić, Branko Ćopić, Petar Kočić i Dositej Obradović. Najbolji su dobili diplome i članske karte Goluba. Izložba koja je postavljena u holu Prijedorskog pozorišta trajaće do 27. februara.